U Zavodu za zapošljavanje Tuzlanskog kantona pravo na zdravstvenu zaštitu u prosjeku ostvaruje oko 60.000 nezaposlenih osoba, a pravo na prijevremeno penzionisanje u prošloj godini ostvarila su 64 korisnika. Da bi redovno ostvarivale svoja prava, nezaposlene osobe se moraju prijaviti na evidenciju u određenim rokovima te se redovno javljati svaka dva mjeseca. Za osobe koje su završile školovanje, rok prijavljivanja je 3 mjeseca nakon završetka školovanja. Za osobe koje dolaze iz radnog odnosa mjesec dana i za osobe koje će se privremeno penzionisati, znači treba da nedostaje 3 godine do pune penzije. Novčana naknada podrazumijeva isplatu 40% od prosječne neto isplaćene plate za posljednja 3 mjeseca u Federaciji Bosne i Hercegovine. Osobe ostvaruju ukoliko su iz neopravdanih razloga dobile otkaz na poslu, ne mogu samovoljno napustiti posao, odnosno dobiti otkaz koji je osnovan. Ovo pravo u prošloj godini prosječno je koristilo oko 2000 osoba. Takve osobe kad se prijave na evidenciju podnesu zahtjev na svoj službi za novčanu naknadu i u skladu sa godinama radnog staža je period za koji će dobijati novčanu naknadu. Tako da osobe koje imaju do 5 godina radnog staža, 3 mjeseca imaju pravo na novčanu naknadu, 10 godina, 6 mjeseci i tako dalje. Pored toga, osobe sa evidencije imaju mogućnost edukacije, prekvalifikacije te učestvovanja u programima zapošljavanja koje kantonalni zavodi realizuju u saradnji sa Federalnim zavodom za zapošljavanje i drugim institucijama.